Općina Kraljevec na Sutli prihvatila je inicijativu vlade koja potiče interes općine i gradova na funkcionalno spajanje. Tako će Kraljevec na Sutli sa općinom Zagorska sela formirati zajednički jedinstveni upravni odjel. Pa evo, sa veseljem mogu reći da smo napokon dobili odluku Ministarstva financija da se prihvaća naš zahtjev, odnosno naš prijedlog, da se funkcionalno spoje općina Zagorska sela i općina Kraljevec na Sutli. A što to zapravo znači? Znači da ćemo mi formirati zajednički jedinstveni upravni odjel koji će imati zajedničke zaposlenike. Što se tiče svih ostalih aspekata djelovanja općina, znači i financijski i pravno, mi ostajemo i zadržavamo svoju samostalnost. Jedino što imamo zajedničko, znači, su ti zaposlenici, i ono što je mene izuzetno veseli kroz ovo kako smo mi, na koji način smo to osmislili, je da ćemo zaposliti zapravo 5 ljudi zajedničkih uz ove koji su postojeći zaposlenici. I za tih 5 ćemo zapravo plaćati koliko sad plaćamo jednog. Zato što su podijeljeni na pola radnog vremena kod njih, pola kod nas, a za pola mi još država daje subvenciju. Tako da kad uspijemo to sve realizirati, evo sad ćemo morati stvarno ono ubaciti u 6. i brzo to sve provesti, je to sve dogovoreno, sad samo treba to izrealizirati. Mi ćemo zaposliti, znači, zajedničkog pročelnika, pravnika, računovodstvo i 2 komunalna djelatnika. Ovaj potez vlade omogućit će lakše funkcioniranje pogotovo manjih općina. Sad recimo plaćamo vanjsko računovodstvo. Plaćamo vanjske usluge što se tiče pravnih savjeta, s obzirom na pravnika nemamo, a moramo ispoštivati sve zakone i to doista mora biti neko pravne struke. Smanjit ćemo troškove, znači povećat ćemo funkcionalnost. Ja uopće ne mogu, meni odmah osmijeh ide na lice kad si zamislim da napokon počnemo funkcionirati onako kako treba. Jer do sad smo zapravo bili, imali smo mi, općina Kraljevec na Sutli, 2 zaposlenih u uredu i ja kao volonter, i mi smo radili posao koji realno u drugim nekim većim gradovima ili općinama radi od 7 do 10 ljudi. To će spriječiti, kako je načelnica istaknula, da se zaposlenici bave širokim opisom poslova, već da se više mogu koncentrirati na inicijalno područje rada. A ovako kad će se podijeliti, pa će svako raditi usko baš ono za što je i školovan, bit će daleko, daleko jednostavnije, a ono što je meni zapravo najbitnije je da ćemo biti efikasniji i brži. Znači, mi kad dobijemo zahtjev, mi ćemo puno brže moći reagirati i zapravo to je to, povećat ćemo i poboljšati svoju funkcionalnost, pa evo, otud i ovo funkcionalno spajanje i to me izuzetno veseli, evo, s kolegicom Ksenijom iz Zagorskih sela se jako dobro slažem, mislim da ćemo to jako dobro odraditi. Veseli me ta suradnja, s obzirom da ona ima isti problem koji smo imali mi, premali broj zaposlenika, a posao nam je isti svima, administrativni zahtjevi su svima isti, svakoj općini ili gradu. Tako da evo, veselim se, iako je ljeto, bit će radno, ali veselim se. A kako i ne, kada će se navedenim spajanjem omogućiti smanjenje troškova, a povećanje funkcionalnosti ovih 2 općina?